사촌도 개다니는데. Hardcore search and destroy. Destroy the objective. 그거 보통 스냅을 쓰려면 그렇게 조금 여러분들이 잊어버리면 스크롤을 더 가야 나와. 왜냐 있어, 이 프레다터 있어. 야, 너 왜 왜 내 그림을 쓰고 주팅을 스포만 해, 카스에 나와. 나 이거. 나 띄웠어, 나 그렇게 주팅. Да че я разпавам. Окей, пай стучи, дочи. А дочи, чекай. Дочи. Дочи, мамите. Дочи, дочи. Ухо. А ой, остави, да? Да, да. Да. А кой бъдем? Hardcore search and destroy. Кой е като брали? Я опет. Да видим на А. Ай, че ти бъде, Джордж. Кола. Hardcore search and destroy. Defend the objective. Ай, сега трябваше му то. Ispoko da, nemaju šanse proći na A. Nemaju šanse proći na A. Vidite kod je. Ja sam kod B. Evo, gore su dvojica, sad jedan ide na crveno, se dole spustit. Okej, polako. Nješao sam ga. Paša, pazi, jebi ga. Kad ubije si te, ovu pazi tu. Evo, čuje na gdje. Tamo na kamenju. Desno. Uuu. Na maš. U kući preko. Čekaj, ko je tamo? Niko ne tamo. Nikaj, samo kempaj, tak. No da, kempaj, čekaj, oni će nama doći, da mi nije. Ja sam tu kod B. Okej. Pazi da te ne uvali nešto unutra, dobro. Svaki se skoče za negdje. Znači, seki moraš doći od toga ventilatora ubiti. Jesam budala, ja krenem, jebem ti sunce. Ali ima Clay na A tamo. Andra, gdje si? Ma samo čekajte, da. Evo idem. E, bravo. Bravo. A jedan sad ide prema B, gdje sad mi ruhnu tam, u nehangvaru. Na A ima Clay, nemate brige, 100%. Jedino... Ček, samo tiše malo, tiše malo. Ma, jedino ako dolazi sa strane B, a da ide na A, onda je slobodan prolaz. Ako dolazi ovako normalno, onda tamo je Clay. Ide na B, ide na B, 100%. Konta mi ja na B. Da, tiho, je tiho. Bravo. E, odlično. Koliko ima još jedan? Jeee, još jedan. Bomba je na B. To je to. To, dobro. Izaš novih mapa. Kaj? Rekli su vrlo brzo, nisu rekli točan datum. Radit će još, do kraja godine radit će izaći još jedan Call of Duty koji će biti smeće. A da, nešto kao Vietnam ovo... Ma da, će radit Call of Duty i neće gledit sa sljedećem, tako to bit će trajanje uglavnom. Kao baca tam čovječe?
Šta je toliko tuba čoveč? Nisam sad... Jednog strada sad vidio. Jedni jednog od iza. Rešio si ga. Ja sam... A juh! Gdje je? Lako ćemo ga ljuna jebote, još ga se zaplašam i ubijem, majku mu jebem. Zemljamo. Kako živeš ti? Ubijemo. Na trenera ramen. Za projekt. Moram spazi sad tu kod kamiona. Desno, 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 vidi ga. Dvojica. Gori je, gori je jedan. Česno gore. Možem ga spazit ću dola, ću se ne znači da budete. Juš jedan ti je prošao premala. Pazi. Da ga čekam tu. Da, da, čekaj ga tu, čekaj. Zengi, leđa, leđa, zengi. Prošao je pored tebe čovjek, ej. U desno. Ja nekoga čujem, jebote. Joj, dobro da si rekao, ej. Ti leđeš dola. Ja bi prošišao u pičku. Dobro je da ne znam gađa ti, jebote. Halo, zri. Good. Get ready for the next round.